Vlada je stavila točku na aferu koja se već mjesecima vuče u Novoj Gradiški. Grad se zadužio kod Komercijalne banke i za to dobio suglasnost vlade, ali na temelju odluke s nikad održane sjednice gradskog vijeća. Suglasnost je vlada danas povukla i grad mora vratiti novac. Crna limuzina u Novogradišku prašinu dovela je vodeće slavonske SDP-ovce kako bi sredili stvari na lokalnoj razini. I jesu. Igor Dragovan i Tihomir Jakovina uvjerili su lokalne SDP-ovce s gradonačelnikom Josipom Vukovićem na čelu da kredit od 10 milijuna kuna moraju vratiti jer nisu poštovali proceduru. Ima raskola, što će biti s gospodinom Vukovićem? Nema nikakvog raskola, oni rade dalje svoj posao. Iza sporne odluke o zaduživanju grada stoje gradonačelnik Josip Vuković i predsjednik gradskog vijeća Mirko Golovrški. Danas šalju priopćenje u kojem kažu da će 10 milijuna kuna vratiti. To nažalost znači da neće biti razvojnih investicija, što je prozvanim čelnicima grada najviše žao. No imamo dokumentaciju da ništa nismo falsificirali i radili bez suglasnosti s Ministarstvom financija, što ćemo, nadamo se, uskoro moći i dokazati. Ali novinar Drago Hedl, koji je cijelu priču i otkrio, kaže da je dio novca nenamjenski potrošen, a račun grada opustošen. Gospodin Vuković, gradonačelnik Nove Gradiške, vrlo je jasno rekao da je grad u banani, budući ako bude morao da vratiti 10 milijuna kuna, da će imati samo 600.000 kuna na računu i da neće biti čak dovoljno ni za plaće javnih službi i za plaće ljudi u gradskoj upravi. Gradonačelnik to demantira. Novac je, kaže, još jučer vraćen banci. Udarac je to i za ministra financija kojemu je stranački kolega podmetnuo krivotvorenu odluku. Stranačka pripadnost nikamo ne daje pravo da se neodgovorno ponaša. Jer jednostavno prije ili poslije to izlazi na vidjelo i sankcionira se. No o sankcijama za neposlušnog gradonačelnika iz SDP-a za sad